Javite ljetu da sam umrla. Zastanite na tren. Samo još jedan tren. Pogledajte joj lice. To ne može biti lice smrti. Blijedo je i nježno. Iznad usne joj je ožiljak. Smrt je dječak. Majka ga doziva, a on joj pruža ruke. Trči. Cipelica mu zapinje za kamen u dvorištu. Još uvijek je daleko. Majka ga ne može uhvatiti. Mama, mama. Iznad glave joj se rumene okrugli plodovi, zlatni kao na srđadi na zidu prastrinine sobe. Oči su joj zasjenjene. Hoće li joj pasti kapa i otkriti oči? Vidi li nas jasno u vrelom titrovom zraku? Jesmo li za nju samo mutne fleke? Neuspjela fotografija iz očeva polaroida. Najniža sam u nizu. Sve se glave okreću prema meni. Kao cvijeće prema suncu. Stojim između majke i brata. Dodirujem ih laktovima. Bratovu vrelu, golu kožu i majčinu cvjetnu haljinu. U klopci smo. Nema se kamo pobjeći. Iza leđa nemilosrdne smrekove grane. Nemaju krošnju da se u nju sakriješ. Zabijaju nam se u leđa i gole ruke iza glave. Ispred procvjetala bodljikava žica i užarena metalna cijev. Smrt malo savije leđa, stisne oči i hladne zube. Mama, mama. Bježim u njezin rastvoreni kaput, u miris suhog cvijeća, u toplu tišinu. U zoru, kad je cića zima, majka stiska moju ruku u svom džepu. U ustima se od toplog mlijeka rastapaju prhki keksi. Prsti mirišu na kokosovo brašno. Sakriti se pod stol, ispod kreveta, u špajz, u mrak. Sklupčati se i zatvoriti oči. Nitko me ne može pronaći. U kaput, u toplu tišinu. Usne smrti probljede. Kažiprst je naviknut na dodir metala. Ne oklijeva. Od urlika i vatrene kiše, latice babinih precvjetalih ruža popadaju u travu. Tamo u času strunu. Čujete li kako tijela tupo padaju na prašnjavi put? U nezamislivim su položajima. Mrtvi ne sklapaju oči. Zaglave im se kao juline. Mene je pogodila jedna iskra. Točno u srce. Majka čuje da je dozivam. Mama, mama. Tiho kao najnježnija pjesma. Ona ne zna da ja vičem. Oglušit ćete od mog krika. Razlio se šumom i poljem. Čujete li ga? U lepetu je ptičjih krila. U vjetru što zavija kroz otvorene prozore. U škripi drveta pod nogama. U metalnom zveketu. Kamilica se rasula po prašnjavom putu i ugasila. Oči su dva modra klikera. Nebo je posljednje što vidim, zatrovano dimom i tuđim glasovima. Nana se spušta, babina marama za žalost. Majčina kosa raspršila se u guste rojeve velikih zunzara. Jedu na našim otvorenim ranama. Zna li ljeto? Hoće li umjesto njih poslati i jednog leptira? Je li itko javio ljetu da sam umrla? Zrak je treperio, pod suncem blještale žarke boje zmajeva što su lebdjeli nad gradom. Spustio si glavu do moje, ali ti je glas iščeznuo u žamoru i povicima. Prostrujao je pored mog uha kao dašak toplog vjetra. Trenutak prije nego što si me kriomice poljubio u kosu. Ni danas ne znam što si mi rekao. Nisam se usudila okrenuti se za tobom. Stajala sam nepomično i gledala ispred sebe kao da me se ljubavna drama uopće ne tiče. A ipak, krajičkom oka sam kroz gužvu na ulici vidjela da odlaziš i da njezina glava seže do tvog ramena. Umor mi sklapa oči, a iz mraka još uvijek čujem grebanje. Miševe nisam vidjela, ali sam ipak ispred ulaznih vrata počela ostavljati hranu za mačke. Divlje su i osjećaju da zazirem od njih, pa se i ne trude umiljavati.
Preko dana ostavljam otvorena vrata. Slobodno ulaze unutra i odmaraju se na prostirci na verandi, a pred noć same izlaze napolje. U sobi je svjetlo, tiho i meko. Lampa koju si mi darovao gori cijelu noć. Plava ptica sred žute staklene šume. Pogled na selo potpuno me obeshrabrio. Ne znam ni postoji li. Šuma je podivljala, spustila se odozgo u dvorišta i zaposjela ih kao da je vratila davno oteto vlasništvo. Ušla je u ruševne kuće, krošnjama probila krovove i umjesto ljudi procvjetala na prozorima. Naša kuća je ostala cijela, kažem naša, iako tu više nema nikog osim mene. Ugledala sam je s ceste, zaustavila auto i sa suvozačevog sjedišta uzela fotoaparat. Izašla sam napolje i osjetila vjetar na mokrim leđima. Na fotografiji ljeto titra u vrhovima krošanja, kao u jagodicama, kad dodirnu tvoj zatiljak. Mirisalo je toplo, na kamilicu što se kao koru proširila posvuda. Stajao si pored mene u tišini. Golu kožu nam je zasuo cvjetni prah. Ljubavi moja, toliko je toga za vidjeti. Cesta iz čijih pukotina izrastaju modre cikorije. Bunari zeleni od mahovine, zahrđale česme nad koritima, niske drvene ograde, grmovi procvelih perunika. Samo ljudi nema. Možda ćeš, ako zađeš duboko u selo, naići na starce što su se kao stoljetna stabla ukorijenili na svoje zemlje, ogrubjeli i podivljali od samoće. Ovdje se odavno upisuje samo broj umrlih. Preplavio me žal. Taj me osjećaj rijetko napušta. Osjećam ga i prema stvarima koje trebaju doći, koje su neizvjesne. Osjetila sam ga i kad sam srela tebe. Pružio si mi ruku i rekao svoje ime. Znala sam da je to naš početak. Jurio je prema svom kraju.